Dragi učenici, danas ćemo pokazati drugi primjer u rješavanju linearnih jednadžbi s jednom nepoznanicom. Zadan je izraz 7x jednako 21. U prošloj lekciji smo pokazali da pri rješavanju linearnih jednadžbi možemo primijeniti svojstva za racionalne brojeve, pa ako jednu stranu povećam s nekim brojem i s tim brojem moram povećati i drugu stranu. Znači mogu dodati, mogu oduzeti ili mogu pomnožiti ili podijeliti. Sad, mi imamo zadano 7x jednako 21. Ovo 7x to znači 7 puta x, ali taj puta ne moramo pisati, njega jednostavno ispustimo. No zapamtite, ovaj izraz je zapravo 7 puta x. Da mi riješimo ovu linearnu jednadžbu, svaku stranu ćemo podijeliti sa 7, ali jednostavnije i kraće pišemo ovako kosu crtu. Kad se povuče ovakva kosa crta, to znači da sve što piše iza ove kose crte se odnosi i na lijevu i na desnu stranu. Znači, mi ćemo sada i lijevu i desnu stranu podijeliti sa 7. Zašto dijelimo sa 7? Zato što 7x podijeljeno 7 je 1x, a mi želimo izračunati koliko iznosi 1x. Znači, povučemo kosu crtu, podijeljeno 7 i tu pišemo 1x. Taj 1 se ne mora pisati, podrazumijeva se kad ovako napišemo da je to 1x, ali taj 1 ne moramo pisati. Jednako 21 podijeljeno 7 je 3. I znači rješenje ove jednadžbe je 3. Možemo napraviti i provjeru u kojoj ćemo umjesto x-a pisati 3. Znači 7, neću pisati x, nego 7 puta 3. Sad moram napisati puta jer bi inače ispalo 73. Ali kad imate broj koji zapravo zovemo koeficijent puta nepoznanica, onda taj puta možemo ispustiti. Znači 7 puta 3 je 21 i vidimo da je lijeva strana jednaka desnoj i da smo dobro izračunali. Evo pogledajmo, evo neka nam ovo bude A primjer, pogledajmo B primjer. Znači zadano je 3x jednako je 5. Znači, mi želimo izračunati linearnu jednadžbu tako da odredimo koji to broj zamjenjuje nepoznanicu x. Znači, podijelimo s brojem uz nepoznanicu. Uvijek, znači kad vam je u ovakvom obliku, vi dijelite s brojem uz nepoznanicu. U ovom slučaju je 3. Znači, rekli smo kad je kosa crta, znači da ovo sve što napišemo iza kose crte se odnosi i na lijevu i na desnu stranu. Pa 3x podijeljeno 3 je 1x, ali smo rekli da taj 1x nećemo pisati, nego napišemo samo x. Jednako 5 podijeljeno 3 i možemo napisati kao decimalan broj ili možemo ovako ostaviti u razlomku 5/3. Znači rješenje je 5/3, možemo napraviti i provjeru da vidimo je li je rezultat točan. Znači 3 puta, sada umjesto x-a pišem 5/3 jednako 5. 3 i 3 pokratim s 3, pa nam je tu 1 i vidim da je lijeva strana jednaka desnoj. Znači, pazite, kada se brojevi ne daju podijeliti, slobodno možete ostaviti u razlomku. Naravno da u linearnim jednadžbama se mogu pojaviti svi brojevi iz skupa racionalnih brojeva, pa na primjer možemo imati ovako, -3/5 x jednako -6/7. Znači, može vam se pojaviti i decimalan broj i razlomak. Znači, šta ćemo raditi? Podijelit ćemo cijelu linearnu jednadžbu s brojem uz nepoznanicu. A uz nepoznanicu je razlomak -3/5. Jel' tako? Pa -3/5 x podijeljeno -3/5
je zapravo 1. Pa pišem x jednako minus 6 sedmina prepišem, a ovdje možemo, ovo smo znali da je 1, a ovdje znamo da dijeljenje razlomaka je zapravo množenje sa recipročnom vrijednosti, pa sam podijeljeno pretvorila u puta i brojniku i nazivniku zamijenimo mjesta. Vidimo da li se nešto da skratiti, da se 6 i 3 sa 3, pa je ovdje 1, ovdje je 2, ovo se ne da i x je minus puta minus je plus, pa će biti 10 sedmina. Evo, to je rješenje koje možemo i provjeriti. Evo, napisat ćemo provjera koju radimo tako, znači da prepišemo broj puta x je 10 sedmina, pa pišemo 10 sedmina i rezultat mora ispasti minus 6 sedmina, ako smo dobro računali. Ovo dvoje se da skratiti, 5 i 10 sa 5, pa je ovdje 1, ovdje je 2 i rješenje je minus 3 puta 2 je 6, 1 puta 7 je 7, jednako minus 6 sedmina.